Kada onda počinje vaš radni dan? Pa moj radni dan u principu počinje oko 7 ujutro. Oko 7. A kada završava? Pa završava tamo negde oko 10. Ne, da, da, da. Dobar dan svima. Evo nas u prelogu. Danas je s nama gospodin Davor Gečić. Dobar dan. Dobar dan, dobrodošli. Hvala vam. Mi smo još dosta pričali, nekako smo se uhodali u ovu priču, pa ćemo probati ovako malo neformalnije. Pa za početak nalazimo se u kompaniji LPT. Ajmo, ako ne možete objasniti, znači ta kompanija LPT, zašto LPT, ili ima nešto iza tog na, naslova, naziva? Pa da, evo ima. Znači firma LPT DOO, znači LPT je skraćenica, puni, puni naziv firme LP Tehnologije. Uh -huh. A, LMP dolazi od imena matične kompanije, znači to je matična kompanija korporacija Legend Platt sa sjedištem u Kartiđu u državi Mezuri u Sjedinim američkim državama. Znači, na taj način smo to iskombinirali, znači LMP, znači legend Platt i tehnologije, znači stoji iza ovog T, pa puni naziv firme, kao što sam rekao, LMP tehnologije, pokazalo se poprilično nepraktično u Hrvatskoj gdje znak end nije poznat, pa onda da velim, evo smo primijenili kraticu LPT Do, Dobro, e, vi ste ori u Hrvatskoj predsjednik uprave, Tako je. ali također vi obnašate i jednu globalnu, internacionalnu poziciju. Koja je to pozicija? Pa e, u našoj funkcionalnoj organizaciji, e, znači ja sam predsjednik business unita International Bedding. Znači u matičnoj korporaciji ima nekoliko segmenta. E, najveći segment je segment beddinga. I unutar tog segmenta su ustvari stvari dvije velike cijeline. Znači, da, najveća cijelina je uh, US bedding, znači to je za njih domestic bedding. Uh, I druga je ova naša international bedding. Mm -hmm. Kad se spomenuo već domestic bedding, pretpostavljam da onda je kompanija Legacy i, i Plat iz uh, Amerike. Tako je, Znači tamo je sjedište? Tamo je sjedište i Koja tamo je dobar dio poslovanja firme, iako poprilično smo prisutni internacionalno. Ovisno u kojem segmentu poslovanja. Koja je veličina sam, same te pa negde preko 5 milijardi dolara. Pet milijardi dolara. Prihoda godišnje. A koliko onda vaš unit international bedding uzima u, u, u tom cijelom Pa u ukupu. tome smo mi sa nešto više od 300 miliona 300 milijuna dolara. Uh -huh. Znači to je taj ovaj naš international bedding. A koliko, koliko kompanija je unutra? Pa, u International Bearingu, znači, govorimo o prisustvu u osam zemalja, znači, nekoliko kontinenta, u principu, možda lakše, jednostavnije reći što nismo, znači, nismo Sjeverna Amerika. Znači, mi pokrivamo sva, sve ostalo, znači, osim Sjeverne Amerike, znači, možemo krenuti od Južne Amerike, znači, imamo dvije tvornice u Brazilu, znači, Južna Amerika. Um, imamo... Tri, tri, prisutni smo u tri zemlje znači ali recimo u Engleskoj imamo dvije tvornice u Hrvatskoj jedna u Danskoj jedna znači četiri ukupno tvornice u Europi plus jedno distribucijsko skladište u Francuskoj nakon toga znači u ovom jednom drugom segmentu poslovanja imamo tvornicu u Švicarskoj u kojoj imamo nešto ispod 200 djelatnika i Imamo dvije tvornice u Africi, znači konkretno uh, Južna Afrika, znači u blizini Johannesburga je naša najveća tvornica i imamo jednu manju tvornicu u Cape Townu. Južna, Južna Afrika je poprilično velika pa onda zbog logističkih razloga imamo dvije lokacije um, i imamo tvornicu u Kini, konkretno Guangzhou. Kad bi malo prije smo pokušali nabrojati ih, radi o 11 tvornica. Ukupno je to 11 tvornica u osam zemalja. Uh -huh. I vi kao predsjednik Business Unita odgovorni ste za poslovanje Tako je. onda u tim Tako svim je. organizacijama. A koliko još Business Unita ostalih ima u kompaniji? Pa u kompaniji ja mislim ih ima negdje ukupno oko 15-ak. 15. 15. Različite veličine. Uh, mi smo sada u prvih pet po veličini. Uh -huh. Dobro. Ajmo onda sad, to je nekako međunarodni nivou, tu ćemo se vratiti malo kad ćemo pričati o vašim aktivnostima koje, koje tamo radite, ali ajmo ovdje u prelogu. Dakle, ovdje kad smo došli bili smo iznenađeni veličinom samog prostora. U kojoj se veličine radi i koje kompanije se tu nalaze? Je li to samo jedna kompanija, više kompanija? Čime se LPT ovdje bavi? Pa, znači, LPT kao, kao društvo formiran je... 2000. godine. Znači, konkretno radi se o akviziciji znači, dijelova firmi Heplast i Hespo DO. Znači, čime su se bavile te firme? Firme su se bavile ovime čime se mi bavimo danas, da, naravno na daleko manjoj razini, znači daleko manje količinama smo pričali. Znači, bavili su se se istim time, ali te firme su imale još neke druge djelatnosti, znači proizvodnju madraca, proizvodnju namještaja, podnica, proizvodnju korugiranih cijevi. Znači, bilo je tu poprilično djelatnosti koje su nakon toga, znači, kad, su, kad, kad, se, kad je počela ta suradnja, kad je počeo taj interes, one su izdvojene u, kao proizvodne cijeline u jedan entitet i nakon toga, znači, Amerikanci su kupili 100% udjela mhm. u tom društvu. Dobro. To ste spomenuli, 2000. -te godine se dogodilo? Tako je. Znači, konkretno 9.5. 2000. Evo, znači, malo, malo smo iza 21. godišnjice. Odlično, Dobro, mislim 20, 20 to je to je jako velika povijest i vjerujem da je da se puno promijenilo od samih početaka. Pa u kojim kojoj veličini govorimo na samom početku a što je danas? O, pa da um, na ljudima na prometu pa, pa u prihodima, u prihodima znači smo bili na nekih um, 6 miliona eura. Uh, sve ukupno. Znači imali smo nekih 130-140 djelatnika kad smo krenuli. Znači te, um, ovo, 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 što govorim znači nisu brojke za 2000. godine jer smo krenuli tamo negdje, kako sam rekao, u, u mjesecu svibnju, znači polovicom godine. Znači prva puna godina nam je bila 2001. godina, da je to ta razina. Um, danas, znači evo, možemo pričati o 2000. godini kao godini koja je iza nas. Znači ostvarili smo petsto 500 milijuna kuna prihoda u Hrvatskoj i e, evo s današnjim danom zapošljavamo nekih 430-440 djelatnika. To je, to je dosta veliko. Da. I to, to je, znači, danas u Hrvatskoj su to dvije osnovne djelatnosti. E, daleko najveća djelatnost je proizvodnja žičanih jezgri i u principu djelatnosti koje se na to naslanjaju, a to je proizvodnja glavnog repromaterijala, mm -hmm. znači e, mehaničko deskaliranje žice ili vučenje žice za naše vlastite potrebe i znači proizvodnja žičanih jezgri i proizvodnja private label madraca. Dobro. Znači to je na jednoj strani, a na drugoj strani je ova manja djelatnost, znači to je djelatnost strojogradnje, znači u kojoj radimo strojeve različitih namjena. Znači u principu su tu tri glavna programa. Prvi program je program koji podržava ovu našu proizvodnju, znači to su strojevi, koji se koriste u proizvodnji žičanih jezgri, drugo su strojevi koji se koriste u proizvodnji madraca i treći je, su strojevi za automobilsku industriju. Mi smo imali priliku vidjeti tih nekoliko strojeva, čak snimili smo neke male kadrove pa ćemo staviti na kroz naše društvene mreže da i ljudi vide o kakvim se strojevima radi. Impresivno je to što se ovdje, što se ovdje događa. Koliko ljudi radi recimo u, u proizvodnji strojeva, a koliko ljudi radi onda u proizvodnji uh -huh ovih ostalih vaših proizvoda? Pa, um, ukupan broj ljudi, znači u strojegradnji je nešto ispod 50. Um, cirka 350 ljudi radi u proizvodnji žičanih jezgri, proizvodnji žice i proizvodnji madraca. Uh -huh. I povrh toga, znači, imamo preostalih 25-30 djelatnika, su u stvari ono što mi zovemo zajedničke službe, koje su dijelomično lokalne, a djelomično su divizionalne, i na razini Business Unita, što znači da ovdje iz Hrvatske u stvari je to ekipa koja aktivno upravlja sa svim ovim drugim tvornicama. Uh -huh. Kompanija internacionalna iz Amerike došla je 2000. godina u Hrvatsku. Zašto su odabrali grad Prelog, zašto su došli baš ovdje i što ih je ponukalo da, da se upravo jave da vas pronađu? Pa, da, interesantno. Matična kompanija Legend Plate, znači je prvenstveno je e, američka kompanija. Znači oni su u Americi dostigli taj neki ajmo reći svoj maksimum u proizvodnji žičanih jezgri kao kor, kao najvećoj djelatnosti. E, tamo negde u drugoj polovici 90-ih godina, znači oni su krenuli u internacionalni razvoj, znači krenuli su, osvajati svijete da tako kažemo. Znači, krenuli su e, u osnivanje firmi i u akvizicije firmi po ostatku svijeta. E, i tamo 99. u stvari, budući da su oni vodeći proizvođač uh, žičanih jezgri u svijetu, um, su u principu preko intelektualnog vlasništva, preko patenata, preko IP-a, koji su bili registrirani u Švicarskoj, su našli da tamo negdje u prelogu u Hrvatskoj, nepoznanica Hrvatska, a još veća nepoznanica prelog, znači postoje neki ljudi koji su u to vrijeme, znači za svoje potrebe za svoju proizvodnju, razvijali određena tehnička rješenja. Ta ista su i registrirali i patentirali i oni su preko tih patenata, znači, vidjeli da se tamo nešto dešava, što je njima bilo poprilično interesantno. I tako su oslijedili prvi kontakt. Znači, to je bilo u druge polovici 99. godine. Vrlo brzo, znači, oni su došli tu. Ekipa, predstavnici vlasnica, vlasnika, ja sam, evo, isto imao priliku biti u toj ekipi. E, otišli u Ameriku, vidjeli, znači, mi, mi malo upoznali i počeli upoznavati firmu Legend plet i vrlo brzo je tu postignut nekakav dogovor kuda bi se to sve moglo razviti i na neki način, znači, dogovoren, do, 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 dogovorena je ta akvizicija prodaja. u Znači, sastavni dio prodaje je bilo i to da je bio dogovor da, znači, ja pređem raditi s firme Hespoj u kojoj sam bio na poziciji direktora prodaje, e, da preuzmem vođenje te novo firme u Hrvatskoj. I evo, sve ostalo je povijest. Dobro, pa ajmo onda malo pričati uh, o nastavku te povijesti, dakle 2000. godine. Uh, spomenuli smo uh, da na ovom tu uh, dijelu gdje se sad nalazimo ima uh, spomenuli ste 15 hektara trenutno pa da sto tisuća kvadrata industrijskog zemljišta znači u ogradi znači imamo mi još nešto zemljišta pokraj toga koje u principu nije u industrijskoj funkciji, znači ali govorimo o petnaest hektara dakle mm. je koliko je u trenutno od tih 15 hektara koliko je u funkciji trenutno proizvodnje pa danas je u funkciji nešto ispod 40 tisuća metara kvadratnih znači u funkciji okay. proizvodno skladišnog prostora i ureda. da ste okupili tako veliku količinu dodatnog zemljišta, jel to znači da onda kompanija planira još ostati dugo u Hrvatskoj? Koji su planovi? Pa, planovi su veliki, e, poprilično smo ambiciozni, znači tako, da, da nismo bili ambiciozni ne bi danas bili tu. E, krenuli smo kao podstanari u staroj industrijskoj zoni da bi, znači, 2006. godine kupili ustvari pokazalo se prvi interes krenuli razgovori što je završilo kupnjom zemljišta znači i formiranjem ove zone jer ova, ova zona nije postojala u, to, u tom trenutku u staroj zoni nije više bilo mjesta znači i grad je onda temeljem te naše potrebe krenuo u formiranje nove zone mi smo otkupili odmah trećinu te zone oni su sa tim novcima izgradili infrastrukturu i evo niknula je ova danas zona industrijska zona koja ustvari je i veća prerasla je već onu staru zonu i dalje raste a znači dio tog rasta je i ovo naše daljnja kupovina zemljišta tako da evo jedna poprilično lijepa industrijska priča dobro malo prije smo se dotakli te teme grad prelog spomenuli ste da po glavi stanovnika ima najveću količinu industrijske zone Tj. pa kompanije. da, ja bih rekao, to je ovako moje možda i subjektivno mišljenje, koje siguran da bi se dalo, siguran sam da bi se dalo malo istražiti i pokopati, ali ja stvarno ozbiljno vjerujem, nisam, znači ja ne živim u prelogu, ja živim u Koprivnici i mogu tu govoriti objektivno, ne subjektivno. Stvarno smatram da što se tiče poduzetnitova i što se tiče industrije, da je prelog broj jedan u Hrvatskoj, mm -hmm. per capita. Da, to se... Mislim da se to vidi, mi kad smo se malo provezli kroz industrijsku zonu, dakle tu su stvarno veliki broj kompanija. I, i velike proizvodne hale, pa prepostavljam a da... Pa da, respektabilne, respektabilne firme, respektabilne tvornice, jednim dijelom u stranu vlasništvu kao što smo i mi, a jednim dijelom i u domaćem vlasništvu. Dobro. Recite mi, sad kad smo se dotakli te teme važnosti e, proizvodnje, e, spomenuli smo grad Prevo kao jedan, jedan od dobrih primjera, e, kako je općenito važnost proizvodnje za, za, za Hrvatsku, e, možemo početi sa lokalnom zajednicom, Kako je važnost za lokalnu zajednicu, pa onda onda za Hrvatsku? Pa ja bih rekao da je jedan od ključeva dobre pozicije i rekao bih ovog svega što se danas vidi ovdje u prelogu, u stvari je razumijevanje uh, čelnika grada, a i šire, znači o važnosti proizvodnje, o važnosti industrije, znači njihovo razumijevanje i podrška isto. Znači ta podrška je, je stalno tu, znači od nekakve papirologije, znači koja je, reći ćemo, kroničan problem u Hrvata, a, te stvari ovdje poprilično dobro funkcioniraju. Ja bih rekao čak jako dobro. A kako, recimo, budući da, da, da Hrvatska, jako malo ljudi u stvari zna za, za vašu firmu, za LPT, pretpostavljam da će ovo što mi radimo pomoći, ali samim time većina ljudi smatra da nema puno proizvodnje u Hrvatskoj. Sad mi kroz ovaj podcast želimo malo prikazati te kompanije koje, koje stvarno rade dobro u Hrvatskoj i prikazati da se može. Kakav utjecaj može proizvodnja imati na samo ekonomiju, znači ako se ne oslanjamo samo na turizam nego na, nego na ekonomiju? Pa da, to je opet naša hrvatska priča. Znači, kod nas znači mediji čine puno toga, neupitno je, neupitna je važnost turizma, ali definitivno sam osobno mišljenje da je industrijska proizvodnja zapostavljena u medijima to je i razlog zašto sam da velim podržao ovu vašu inicijativu i stvarno mislim da je dobra i da je bitna. U industrijskoj proizvodnji se stvara prava dodana vrijednost. Tu isto tako radi puno ljudi, naslanja se još više ljudi oko toga. I definitivno bih rekao da je ona potcijenjena u Hrvatskoj zadnjih, sad koliko godina, nema razloga da idemo dalje u povijest, ali, ali definitivno je to danas, danas situacija. Jedan od razloga zašto možda naša firma nije u stvari sigurno zašto naša firma nije tako poznata je is, proizlazi iz činjenice znači da sve ove djelatnosti kojima se mi bavimo su u stvari takozvani B2B, znači business to business. Uh -huh. Znači naši kupci su druge tvornice. Znači e, konkretno e, samo ispod, nešto ispod 5% naših prihoda se ostvaruje u Hrvatskoj. Kad smo krenuli su to bili daleko veće brojke ali to je bilo zato što smo bili puno manji. Danas je to velim ispod 5%, posto znači mi i dalje servisiramo sve, najve, sve najveće hrvatske igrače u recimo konkretno proizvodnji madraca ali gro našeg outputa, gro naše proizvodnje odlazi u izvoz dobro pa, bilo je nedavno i članak u lideru kad smo pričali kad su oni pisali o šleperima Onda prošle godine u šestom mjesecu zapamtio sam broj dvije, 260 tako negdje šlepera je taj mjesec u šestom mjesecu 2020. otišlo iz vaše tvornice a, prema van. I da. To je recimo stvorena vrijednost koja je a, izvezena, ali praktički a, novac je došao ovdje za vaš proizvod. Da, pa otprilike ta brojka za nas, to je uvijek plus minus, ali otprilike negdje oko tri tisuće šlepera, 3000 kamiona. Znači, konkretno u našoj proizvodnji, sad tu prvenstveno govorimo o ovoj proizvodnji žičanih jezgri, prerade žice, proizvodnje žičanih jezgri madraca, znači mi preradimo godišnje nešto iznad 35.000 tona. 35.000 tona samo čelika, čelika kao našeg glavnog materijala. Znači, tu povrh toga onda dolaze drugi materijali koji su nešto malo manje uh, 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 količin, količinski nešto malo manji, znači jer nama je to glavni repromaterijal. Um, sa povećanjem kapaciteta koje je u tijeku, znači trenutno imamo, uh, evo, mjesec, dva nas dijeli od isporuke još dvije linije za proizvodnju žice, znači ćemo taj kapacitet dići na iznad 45.000 tona. 45.000 tona godišnje. Pa podijelite to sa cirka 24 tone po, po, po jednom šleperu i i onda računajte da se to treba prevesti u oba dva smjera. Znači, evo, moram reći, nažalost, svi naši repromaterijali dolazi iz izvoza jer jednostavno u Hrvatskoj nema proizvodnje tih repromaterijala. Znači, sva ta količina, svih tih 45 tisuća tona sljedeće godine će morati doći u Hrvatsku, tu će se preraditi i nakon toga je opet 95% toga odlazi u izvoz. Rekli ste business to business je većinom, ali vama trebaju radnici. Kako dolazite do kvalitetnog kadra? jer pretpostavljam da s ovim brojem kompanija koji se nalazi oko vas je i konkurencija za, za kvalitetnim kadrom pa da da to je, to je evo jedan od izazova koje ima ova regija sjeverozapadne hrvatske gdje a znači međimurska županija gdje u principu i praktički ona realna nezaposlenost ne postoji prije tu situacija je bila puno lakša za nas poslodavce danas je puno teža ali naravno kao i sve drugo mi se tome moramo prilagoditi i imamo načina na koji se tu borimo, znači kvalitetnim uvjetima rada, znači fer odnosom prema ljudima, a, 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 na kraju dana i, i razinom plaća i svih ostalih uvjeta koji, od, koji dolaze osim plaće. Situacija se tu intenzivirala i a, a, zakomplicirala dodatno, znači kako su se otvorile granice, omogućio se znači, odlazak naših ljudi van, koji koj je nažalost neminovan, bio je i očekivan. Ja bih rekao možda se desio i više nego što sam ja osobno mislio. Ali da, tu se poprilično pojačala konkurencija. Da, imamo, imamo konkurenciju, ali bože moj imaju svi u svijetu, tako da niš, to nije niš posebno. Znači samo to treba realno prihvatiti, priznati i krenuti se s tim Hrvati boriti. To je jedan od načina. Znači, naši djelatnici su prvenstveno osim par, rekao bih, izuzetaka možda na prste jedne ruke, u principu svi, svi dolazi iz ove regije. Uh -huh. Konkretno regije sjeverozapadna Hrvatska, znači tu pričamo o tri županije. Nekakav omjer djelatnika koji imamo, 70% naših zaposlenih je iz Međimurske županije i nekih cirka po 15% iz Varaždinske i Skopriničko-Križovarske županije. Uh -huh. A... To je znači nekakav bazen ljudi. E sad, da, teške, teško je naći dobre ljude, nikad ih nije bilo lako naći. Sada je to samo još dodatno teže, ali velim, izazov koji svi biznisi se s njime susreću i svi se s njime moraju, moraju boriti. Jedno je naći ljude, drugo je naći dobre ljude, a naravno tu je onda proces interne edukacije gdje vi te ljude morate obučiti, jer osim strojogradnje, znači, nažalost, ne postoji škola iz koje bi izašli operateri strojevima koje konkretno mi imamo u našoj tvornici. Uh -huh. Znači tu A postoje suradnje su sa lokalnim školama i sve, ali, ali i dalje znači, to je nedovoljno i znači poprilično je dug taj nekakav proces obuke koje mi bez obzira na nekako predznanje i bez obzira na školu, znači nama kad mladi ljudi dođu u našu proizvodnju, znači postoji znači, proces edukacije, prilagodbe obuke, uh -huh. znači kroz koje oni moraju proći, koji ovisi o radnim mjestima, znači za neka radna mjesta je on duži, za neka je, za neka je kraći, ali je velim, evo, to je proces za koji smo mi pripremljeni i koji u principu dnevno obavljamo. Dobro, evo, imaju, imaju, studentske prakse, recimo, ovdje kod vas organizirane? Da, učeničke. ima. Ima studentske prakse, znači što u ovom administrativnom dijelu, znači tu hmm. postoji jedan dio u tome, znači postoji u našem inženjerskom odjelu ustroje gradnji. Hmm. Znači, u ovom drugom dijelu proizvodnje žičajnih jezgri nema baš puno studentske prakse, budući da je to takva specifična proizvodnja. Znači, ako nekom treba šest mjeseci da se obuči opće da bi mogao samostalno upravljati strojem, znači vi tu ne možete imati praktikanta. Znači, možete ga imati, ali, ali u principu ne može ništa praktično sam raditi. Dobro. Budući da smo bili u proizvodnji i vidjeli smo jedan stroj neki od prvih i e, gospodin koji nas je vodio kroz proizvodnju nam je rekao da je to jedan od strojeva razloga zašto je uh -huh. kompanija Leget and Platt došla u Hrvatsku. A, ovdje se gradi stvarno vrhunski strojevi. Kako a, ste došli do inženjera prije svega a, i kako ih motivirate da oni ostanu ovdje u vašoj kompaniji? Pa da, znači na ovaj prvi dio vašeg pitanja da odgovorim, da, znači još uvijek tu imamo strojeve koji imaju neka tehnička rješenja koje su bilo dio tih patenata koji su u stvari inicirali tu cijelu priču prije 20 godina. Znači ti strojevi su još uvijek u funkciji, ali isto tako i budem rekao iteracije i izvedbe tih patenata na novim strojevima, znači one nisu možda toliko vidljive, ali znači samom integracijom u korporaciju, znači ta neka tehnička rješenja su postala, znači ne više vlasništvo naše tvornice ovdje u Hrvatskoj, nego generalno vlasništvo korporacije, a budući da u korporaciji imamo i vodećeg svjetskog proizvođača strojeva, znači to je naša firma u Švicarskoj, gdje imamo 40 inženjera, 42 konkretno, inženjera i znači zavidan strojni park znači, u kojoj proizvodimo i montiramo te strojeve. Znači, ta neka tehnička rješenja su u stvari predana njima i oni su i dalje nastavili, budem rekao, i razvijati i primjenjivati na novim generacijama strojeva. Tako da taj jedan konkretno stroj je znači, jedan od onih dinosaura, od onih starih prvih početnih strojeva, znači iza toga već nekoliko generacija razvijeno i znači ti strojevi su u principu u našem pogonu, u našoj proizvodnji. Da, čini se da je dobro napravljen još evo još uvijek radi i koliko smo vidjeli vrlo produktivno. Pa da, da. Naravno, novije verzije strojeva su puno brže, puno uh, su uh, bolje automatizirane, ali, ali da, kor je, je još uvijek tamo. Odlično. Uh, sad ćemo, meni je interesantno to što ste rekli, ste objektivni kad sudite o prelogu, jer niste iz preloga, nego dolazite iz Koprivnice. Možemo se vratiti na, na temu kako iskoristite to vrijeme kad putujete na posao iz posla, ali da bi o tome pričali, ajmo prvo pričati o vašoj karijeri, početcima vaše karijere. Kako je to počelo? Gdje ste, gdje ste, koji fakt ste završili? i mm -hmm. Kako ste ono nakon toga se dodatno educirali? Koji je bio prvi posao? Pa da, ja sam evo krenuo na strojarstvu, na Višoj. I kad sam došao do kraja Više, znači do, trebalo je odlučiti što dalje. Mm. Definitivno sam znao da se želim i dalje educirati, znači ne želim stati na tome. I onda je bilo pitanje da li krenem dalje na visoku, jer onda je bila više visoka u to vrijeme. Ili... Koje pa, ono je to godine onda bilo? Pa, to je bilo odmah nakon rata. Nakon što je rat počeo, 1991. sam ja krenuo studirati. Znači, bio sam u onoj stretnoj generaciji koju je e, zatekla ta tranzicija. Znači, ja sam bio zadnja generacija u INA, pa kad smo se vratili iz JNA je bio rat. Pa smo onda krenuli na fakultet znači u Zagrebu pod sirenama, uzbunama i neki sam još neki naši gosti su isto pričali o tom o tom periodu, mm -hmm, o tom razdoblju, Da, evo otprilike znači da smo tu negdje generacija. Znači to je bilo tamo znači ranih 90-ih, znači 91. do 94., dvije i pol godine više škola na strojarstvu, to vrijeme pet semestara. I onda sam trebao odlučiti što dalje i evo ja sam se odlučio da ne nastavim na strojarstvu, nego da se prebacim na ekonomiju. Tako da sam imao pola semestra, u jedan cijeli semestar sam imao pauze, tu pauzu sam iskoristio za davanje ispita, za privođenje kraju tog studija na strojarstvu, učenje njemačkog, jer u Engleskoj, sam, u Engleskoj sam poprilično bio dobar, ali evo mislio sam da mi tu fali, pa evo da malo sam pojačao to, iskoristio vrijeme na taj način. I nakon toga od nule upisao ekonomiju i evo, od 94. u rekordnom roku završio ekonomiju, bio sam i dva ili Čak tri navrata i najbolji student na, na ekonomiji. Poprilično sam to brzo završio i onda počeo raditi. dobro koji je bio prvi posao? Pa počeo sam raditi u jednoj maloj firmi koja je u stvari bila firma kćer firme e, Hespo. E, znači, to je bila proizvodnja drvenog namještaja. Znači, tu sam počeo raditi i polako kroz... kroz e, e, u stvari, nije bilo baš tako polako sad kad malo razmislim, bilo je u stvari poprilično brzo sam krenuo prema prodaji znači u ovom dijelu je bilo puno tehnički stvari nakon toga prema prodaji i došao sam do pozicije direktora prodaje i u tom trenutku su se desili ti prvi kontakti sa, sa korporacijom legende plet konkretno sa tim nekim njezinim predstavnicima koji su se bavili razvojem internacionalnog poslovanja i evo tu je onda došlo do tog nekakvog velikog preokreta tako da sam kao dio te akvizicije znači ja preuzeo ovu firmu postao direktor sa 28 godina sam postao direktor te firme sa 130 ljudi, znači podružnica američke multi, multinacionalke u Hrvatskoj. To mi se čini kao velika odgovornost vrlo rano u karijeri. Pa da, da, ono, poprilično velik izazov je to bio, ali naravno ono, izazovi su uvijek super, ali za tako nešto nemate iskustva, nemate školu, znači tako da, evo, bilo je poprilično interesantno, izazovno, a i evo, još uvijek je tako. Znači nije se puno promijenilo. Pa vjerujem jer, znači ovaj rast koji ste imali, dakle te 2000. godine do danas je vrlo izniman, to jest trebalo je to popratiti, ali i, i ovo me veseli što ste rekli da nećete tu stati, nego da, da, nastavljate dalje. U toj onda vašoj karijeri, dakle od samog, od samog početka, ja bi se vam ja postavio jedno pitanje, znači kad bi se sad vratili 20 godina natrag, možda tamo kad ste završili faks, kada ste vi imali 20 godina, Um, to nisam imao 20 godina kad sam završio fakultet. To. to, malo možda. <laughs> malo više. Možda, ajmo u to vrijeme 20 i nešto godina. Jel bi nešto mijenjali sad s ovim, znanjem? I ako bi, što bi promijenili? Pa vjerojatno bi pritisnuo malo jače i završio strojarstvo, što nisam nikad napravio, ostao mi je jedan usmeni ispit samo. Uh, ali kako svi... Možemo pogledati, možemo, možemo to... da, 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 da pa ne znam koliko bi to više imalo svrhu i znači sve skupa je pomalo izgubilo smisao znači jer stvarno život i posao me odveo, odveo dalje i, ali, ali ono koji bi neupitno rekao da, da ta neka osnovna tehnička znanja koja da velim sam na neki način imao od doma tata je bio inženjer strojarstva i uvijek smo bili izloženi tome znači nakon toga sam ja krenuo na fakultet rekao bi da ta jedna kombinacija ekonomije i, i strojarstva se meni osobno pokazala izuzetno dobrom izuzetno korisnom I, da, i danas je apsolutno puno koristim znači jer evo imam taj neki background znači iako službeno nemam diplomu sa strojarstva ali znam dovoljno, dovoljno da mogu re, re, reći ću tako argumentirano razgovarati sa inženjerima sa ljudima znači tehničke struke a naravno i ovaj dio što se tiče ekonomije da, čini se e, ovo što ste pričali o kombinaciji ekonomije i, i strojarstva. E, mi recimo sad trenutno na, na strojarstvu imamo taj smjer industrijsko inženjerstvo i menadžment koji je prvenstveno fokusiran na, na, na proizvodnju, ali ima i taj dio jedan ekonomskih predmeta gdje mm -hmm. onda studentima dajemo ta, ta znanja koja je nekako osnovu za, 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 za upravljanje. E, Palo mi je na pamet kad, kad ste pričali da niste još dali ovaj jedan usmeni ispit. Znate koji je usmeni ispit u pitanju? Prenosla je dizala. Profesor Prenosla. Ščap. Prenosla je dizala, ok. A, možda sad ako će <laughs> pogledati naš video, možda, možda, odluči pozvati na, na usmeni. Da, da, da. Al, a, vidio sam nedavno da je se u Puli dalo gospodinu Silviju Kutiću iz Infobipa, počasni doktorat, pa možda evo, ove stvari koje vi radite, možda, možda će biti prilika da vi dobijete jedan, jel, a možda će ovaj podcast upravo tome doprinijeti. Tako da, Da. Pa da stvararstvo, ali možeš biti reći. Ja, ja bih rekao, znači, ono koje se neupitno desilo znači od tih nekih vremena kad smo bili na fakultetu, znači, desilo se puno prakse mm -hmm. i vidli smo puno toga i mislim da je to jedna jako velika vrijednost i mislim da je to onaj dio koji u stvari fakultet ne može dati. A to je, fakultet može dati dobru podlogu, ali nakon toga, znači, m, puno, puno ovisi o samom čovjeku, ali i ovisi o prilici u kojoj se nađe koje, a te prilike se nekad stvaraju ali nekad dođu, dođu i same po sebi znači svima nama u nekim karijerama znači u nekom trenutku ti se desi nekakva prekretnica nekako raskršće na kojem ti odeš lijevo ili desno uh, tako da evo meni se, meni se desila ta to posebno da velim, prilika reći ću tak koju smatram da sam jako dobro iskoristio uvijek može i bolje, ali, ali smatram da je dobro iskorištena. Znači ta prilika da u stvari steknem iskustvo u stvarno internacionalnoj kompaniji, znači da vidim puno tvornica na različitim kontinentima, da naučim puno dobrih stvari, da vidim kako stvari ne radi, kako stvari radi, tako da evo, to je, to je jedno lijepo iskustvo. Ja se slažem apsolutno s vama, ništa ne može zamijeniti iskustvo. Fakultet naravno daje jednu osnovnu poziciju s koje vi počinjete dalje ako završite recimo tehnički fakultet, onda najčešće to bude u nekom tehničkom smjeru. Ako to završite možda neki ekonomski, pa bude više ekonomski, onako određuje određenu poziciju, ali na svakom pojedincu je da donosi odluke za vrijeme kad, kad hoda kroz svoju karijeru. Tako je vaša karijera dakle, nekako doživjela odskočnu dasku 2000. godine, ali pretpostavljam da Amerikanci nisu vas prepoznali jednostavno iz možemo reći bez veze, nego su postajale određene predispozicije. Pa ja bih htio zato tu vas pitati na koji način vi sad kad ste direktor organizirate svoje vrijeme? Kako planirate svoje aktivnosti? Pa evo, korištenjem tehnologija. Uh -huh. Korištenjem tehnologija, uh, uh, telefon, znači računalo su stvarno osnovna sredstva za rad. Uh -huh. I da velim, koriste se svaki dan u tjednu. Apsolutno. Koriste se jako puno i previše. Znači tehnologija je definitivno nešto što, što nam je i meni osobno, znači uopće ne mogu si zamisliti radni dan bez toga to danas. danas. Zbog da velim te ne, zbog prvo opsega tog poslovanja, znači zbog činjenice da govorimo o tome da imamo kupce od Australije, znači tvornicu u Kini, Afrika, Europa, uh, Brazil, uh -huh. znači i mama u Americi. Znači tu kad samo pogledamo uh, vremensku razliku, ogromna vremenska razlika, znači treba prilagoditi svoje vrijeme, treba prilagoditi svoje aktivnosti tome. Uh, i, i... Kad onda počinje vaš radni dan? Pa moj radni dan u principu počinje oko sedam ujutro. Oko sedam. A kad završava? Pa završava tamo negdje oko deset. Odmah Da, da. da. E, deset na večer. E, organizirao sam se kroz ove godine na način da u stvari... E, dostupan sam 24 sata na dan uh -huh. i to je zbog ovog opsega aktivnosti. E, ali u principu stvarno su posebni izuzetci kada nešto treba ili kad se radi vikendom. Uh -huh. Znači osim onog nekakvog, ajmo reći, catch koji treba napraviti ne, nekakvog vremena za razmišljanje možda da, ali ajmo ja reći operativno znači vikendom, vikendom ne radim uh -huh. iako 24 sata sam dostupan da budući da ste predsjednik tog international business uh, divizije tu ima jedanaest stvornica, ja pretpostavljam da je tu jako puno aktivnosti koje morate raditi kako li neki način kako organizirate to svoje, to svoje vrijeme ili te svoje aktivnosti da ne postanete jednostavno u nekom trenutku botelnik? budući da neke odluke vi morate donositi ili proslijediti dalje. Kako organizirate taj svoj rad? Pa evo, ja sam se, da velim, kroz uh, ove godine ispraksirao, našao sam te nekakve svoje modele, alate i, i puteve, znači gdje stvarno pokušavam uh, znači, u najkraćem mogućem roku riješiti svoje nekakve jednostavne stvari. Uh -huh. Znači one stvari koje zahtijevaju, ono, tipa ureduje, ok, uh, može, uh, odobravam, znači te stvari rješavam odmah, znači svaki slobodan trenutak pogledaš, ili ima šta novo ili treba nešto riješiti. Znači one stvari koje, koje, zahtijevaju nekakav konkretan rad, znači da li treba nešto istražiti, da li treba nešto staviti na hrpu, razmisliti, da li treba prikupiti od kolega a, neke informacije pa to presložiti u nešto. Znači takve stvari onda znači, čim dođu, ako zahtijeva rad drugih, znači treba proslijediti odmah da bi oni mogli početi raditi. Nakon toga znači ja to sebi bilježim kao otvoreni task i i onda po tom tasku radimo, znači kako stvari krenu dolaziti od drugih, znači krene se kompletirati, znači dio u kojem ja moram dati nešto, znači za taj dio onda traži se trenutak vremena i bira se po prioritetima. Znači ti prioriteti se mijenjaju, nema nekih fiksnih prioriteta, znači jer tu je poprilično puno područja, znači vi kad pogledate, znači nekako svakoj djelatnosti svak, svake firme, svake tvrtke, je to puno područja uh -huh. koje morate pokriti, znači šta, ako je firma manja, znači čovjek mora biti stvarno majstor svih zanata, mora poprilično duboko ulaziti u to, znači kako se u principu stvar raste, kao konkretno u našem ili mojem slučaju, znači naravno onda tu već imaš i djelatnike na koje se poprilično moraš osloniti, koje moraš jako dobro poznavati, oni tebe moraju poznavati da bi stvari efikasno funkcionirale. A ono što tu, da velim sve skupa, donosi kompleksnost je ta činjenica tih puno zemalja, znači osa, konkretno osam zemalja, i devete zemlje kao Amerike prema koje moramo reportirati i da velim raditi ta izvještavanja koja moramo raditi. Znači u principu morate uskladiti sve te neke potrebe, morate poznavati. Znači biznis je biznis bilo gdje u svijetu, ali postoje neke stvari znači od nekakve pravne regulative, specifičnosti tržišta, samog tržišta znači kupaca čak postoji nekakve modifikacije proizvoda, proizvodi nisu potpuno identični s jednog tržišta na drugo. Znači to su sve stvari koje, koje ne pišu ni u jednoj knjizi koje jednostavno morate naučiti kroz praksu, i kroz da velim rad sa tim, na tim problemima koji jednostavno znači se kumulira. Da, sad ste spomenuli da, da morate se naravno osloniti na ljude. Ti ljudi, budući da imate u osam različitih zemalja, dolaze iz različitih kultura. Postoji li razlika onda u tim kulturama i kako se vi nosite s tom kulturom? Pa da, evo, to je jedno stvarno uh, posebno područje kojem evo, stvarno imao sam priliku biti izložen i, i fascinantno mi je. Jer uh, ogromne su kulturološke razlike, znači između ovih svih zemalja koja sam spomenuo. Znači, načina komuniciranja, očekivanja, znači, stvarno su velike razlike. I, I, postoji čak i nešto literature na tu temu, tu nema je puno. Ja sam je pročitao nešto, nisam pročitao naravno sve. Iz te literature naučiš ponešto, ali onda tu dolazi taj faktor osobnosti gdje sad mi možemo pričati ne znam o kulturi u brazilu ali na kraju dana je to opet onda osoba sa kojom ti radiš u brazilu koja je ok imate elemente te lokalne kulture ali opet je, ima elemente osobnosti tako da tu stvarno treba biti poprilično fleksibilan poprilično oprezan naravno gdje gdje naletiš i na neku minu što znači naučiš na teži način na svojim greškama znači te nekakve stvari, ali, ali evo to je rekao bih možda čak i najizazovniji, možda najinteresantniji dio poslovanja meni koji, koji mi je izazov svaki dan. Jel ima pa, neka zanimljiva situacija baš iz tog tijela, kad je tako različitost u kulturi izazvao neku specifičnu zanimljivu situaciju, možda može biti duhovita, ali ne mora, možda može biti kompleksna? Pa da, pa puno je bilo recimo čudnih situacija da velim, i dnevno ih proživljavamo, znači, ne znam, možda bi izdvojio neke, znači, recimo, iskustvo rada sa švicarcima. Mi svi smatramo švicarce poprilično dominantnom nacijom i oni jesu posebni. Postoji puno razloga za to. I onda sama ta činjenica da sam u ovoj svojoj funkciji stavljen u poziciju, u stvari da ja upravljam njima. Švicarci su naviknuti upravljati drugima i dirigirati. Nisu nužno naviknuti da njima neko dirigira. Pa tu onda zna biti poprilično interesantnih situacija. Znači, to je evo recimo jedan primjer. E, ima tu još zemalja takvi, znači kad pričamo konkretno o Francuskoj, o Engleskoj, pa čak recimo i o Danskoj, koje su zemlje koje su kolonizirale, da velim, cijeli svijet. E, pa onda kad se nađeš u situaciji iz jedne male Hrvatske, da sad ti njima ćeš malo solid pameti. malo diktirati neke stvari, to su onda ovakve lijepe, izazovne situacije. E Ali uspješno smo. Kako, kako se nosite s takvim, s takvim pa situacijama? Jednom po jednom i polako. Uh -huh. Da, znači naravno treba tu biti prije svega čovjek, znači emocionalna inteligencija je tu izuzetno bitna, znači kako isporučiti poruku, znači i dobiti ono što želiš, a u stvari nikog ne uvrijediti, uh -huh. e to su te nekakvi subtilni detalji i, i to je taj interesantni dio posla. Kina je recimo posebno interesantna, znači s Kinezima moje iskustvo je kad pričaš i kad, znači oni na sve klimaju glavom, oni sve odobravaju, ali sve moraš ići provjeriti, nije to što su oni klimuli glavom da su razumjeli i čak i rekli da su razumjeli ne znači da su razumjeli i ne znači nužno da će to i napraviti. Okay. Tako da evo jedno, jedno, jedna posebna opet priča za sebe. Vjerujem da jako puno e-mailova dobivate i malo prije smo i razgovarali o ovom vašem modelu upravljanja pomoću e-mailova. Pa kako se odlučite kad e-mail dođe, da li ćete na njemu raditi odmah ili ćete ga baciti u ovaj svoj sustav? Pa stvari koje su brze, koje, gdje možeš donijeti odluku odmah, znači gdje, gdje ljudi ovise hmm. o tebi, znači te su stvari koje se prve procesuiraju znači ima stvari koje mogu pričekati gdje dan ili dva neće značiti ništa a pogotovo znači ako zahtijevaju nekakvu pripremu ali ako je neko napravio neki posao znači samo zahtijevao tebe da ok pogledaš odobriš ili ste o tome već prije razgovarali pa to, to su stvari koje se rješavaju odmah i promptno jer mailovi dolaze stalno okay. mailovi dolaze stalno i, i, i e, ako se ne rješavaju vrlo brzo se nagomilaju što je nezgodno tako da ja evo ja osobno ja stvarno na mailove odgovaram odmah sedam uh -huh. dana u tjednu čak, čak, i na, čak i kad sam na godišnjem ja u principu volim riješiti mailove u nekom trenutku kad je obitelj se bavi nečim drugima ja imam pet minuta vremena lakše mi je riješiti te mailove u tom trenutku nego da, nego da, nego da stoje i čeka. to sam primijetio u našoj komunikaciji da sam dobivao odgovore vrlo brzo tako da to je pohvalno oh, <laughs> Pa mjega, da nije ne, uvijek no. jednostavno, nije uvijek jednostavno, ali ali da, kad toga dobivate puno, morate rješavati mm. stvari jer jednostavno pa što ne možete s na koje ne, ne možete odgovoriti odmah. Što se s njima događa? Pa oni čekaju svoj red, znači velimo, visi o tome da li zahtjeva mog vremena, znači da ja sjednem pa sad provjerim ili neku komunikaciju od prije ili ili moram nešto pogledat, proučit, pogledat neki klip, video dati svoje mišljenje o tome. Znači, ovisi o tome o kakav, kakav angažman zahtjeva. A kako se sjetite da, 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 da sad trebate još to napraviti? Pa, ja kod mene svi ti nekakvi mailovi koji nisu odrađeni stoje. Kod mene u draftovima konkretno, je to je jedan mm. moj mali model a, koji koristim, znači, stvarno aktivno koristim Microsoft Outlook i u draftove spreman sve ono što nije riješeno. Znači, kada je riješeno, onda je otišlo iz draftova. Znači u draftovima stoje neke stvari koje su možda i mjesec, dva stare, ali jednostavno ne zahtijevaju promptno djelovanje mogu čekati. A koliko vam je rad u procesu onda? Koliko je? Rad u procesu, broj, broj mailova koje čeka. Aha koliko čeka, ko... pa evo ja vjerujem da sad idemo pogledati da ih je možda nekih desetak do petnaesttak no, pa to nije, nije, nije puno. Znači, Ovi ostali, ovi ostali su ovi svi riješeni otišli. To je vrlo efikasno, čini mi se. Pa ja mislim da je. E sad, to moji, moji djelatnici ljudi oko mene bi trebali reći koliko je dobro uh, sad znači tu postoji 11 tvornica vi morate imati određeno razumijevanje što se tamo događa i, i rekli ste da znate putovati u određene druge tvornice dobijete ideje uh, što implementirati kod vas kako sad organizirate da ta ideja koju ste negdje možda vidjeli ili nešto je vama sinulo ne jednostavno ne je ode ne ne realizira se jer ima tu neki sustav pa, ima sustav pisanja bilješki. Znači, da li, ja pokušavam ne držati stvari na papirima, nego to stavljati, znači, opet je alati, jer sad ono nije reklama za Microsoft, ali ima je dobre, dobre imamo, stvari. Juta ćemo te dio. Da, imamo, imamo dobre stvari, ali, znači, njihove alate stvarno aktivno koristim. Znači, da li je to negdje u letu, pa nema olovke, pa onda snimiš neku misao, znači voice recorder, da li je to nekako, na mobitelu, ili... na mobitelu, da prije, velim prije nek su mobiteli dobili tu funkciju, evo i u stvari moram reći da još i danas u, u autu vozim uh, voice recorder, ali ga u principu više ne koristim kad je ta funkcija dodana na mobilne, mobilne telefone, znači do nekakvog piskaranja bilješki i nakon toga znači u principu, ni, u principu ne završim dan, a da sve te bilješke nisu unešene u računalo i unešene u te neke moje znači uh, draftove koje imam. Tako da na taj način to rješavamo. Nakon toga, znači... Um, pa koliko onda često uh, pogledate, znači sad vi zapišete određene ideje, zapišete jer ste u neke od Microsoftovih alata, postoji određena lista. Koliko često se vi vraćate na tu listu i kako što slijedi nakon što se ideja pojave na toj listi? Pa ovako, uh, rekao bih da znači sa svakom od tih tvornica imamo nekakve uh, redovne, barem mjesečne reviue. Uh -huh. Znači, nema te liste na koje se nismo vratili jedanput mjesečno. Uh -huh. A znači, onda ovisno o tome kakve su aktivnosti, kakva je intenzitet, znači, to može biti da se na listu vraćaš i nekoliko puta dnevno. Da. Na istu. Ali, znači, barem jedanput mjesečno, znači, uh -huh. stvari dođu na red, pa onda uzmeš tu listu, pa pogledaš čega je sve bilo, o čemu smo sve zadnji put razgovarali, kaj smo se sve dogovorili, što je možda izašlo u među vremenu. I onda je to opet osnova za sljedeći razgovor. Kako na te vaše liste reagiraju vaši zaposlenici? Ovisi, uh, ovisi. ovisi, ovisi. Ako su stvari na listi dobre, onda, onda su sretni, a ako nisu, nisu baš previše oduševljeni. Da. Tako da, ne moram reći da poprilično često sam u situaciji u stvari da ja podsjećam druge. Okay. Uh, poprilično rijetko se meni desi da mene mora netko nešto podsjetiti. Ali ja bih rekao, to je vjerojatno možda malo i karakter nekakav, i osobnost, tako da... da. Upoznao sam, uh, znam neke uh, bliske suradnike i kolege koji su isto poprilično efikasni i svako malo me podsjeća na neke stvari. Ne znači da ja nisam efikasan, ali oni imaju taj jedan drugačiji pristup. Sličan vašem, tako da... Ovoga. Pa to može biti dobro, može biti loše jer se nađeš u situaciji u stvari da se baviš i sa puno nekakvih stvari sa koje se možda ne bi nužno trebao baviti to bi možda trebao baviti neko drugi, ali neka to ne funkcionira, a da bi sve skupa funkcioniralo, išlo negdje dalje, čak i najsitnije stvari moraju biti riješene. Pa ja njima predviđam e, dosta poprilično velik uspjeh, tako da oni su na dobrom putu. Ali ovo je vaš primjer to, to govori. E, dobro, i sad već smo spomenuli da ste iz Koprivnice i da putujete e, u, ovdje u prelog na posao. Kako iskoristite to vrijeme? Pa da, to je, evo, otprilike pola sata vožnje svaki dan u, jednom, u svakom smjeru. Znači to je sat vremena dnevno. Znači to je u principu se svede na aktivno telefoniranje uz pridržavanje svih zakonskih mjera i svega, znači Absoluto. sve tehnologije i tehnike. Ali da, to se svede na telefoniranje, znači ujutro je to super. Ja moram reći da sam se ja jako tome prilagodio, znači to je jedno vrijeme, pola sata gdje se ti uhodavaš, ajmo reći, ono, postižeš nekakvu radnu, radnu temperaturu i pripremaš dan. Aha i nakon toga znači u kontrasmjeru, popodne podvečer kad, kad se vraćaš doma onda, onda rješavaš još te neke stvari koje su bitne koje završavaš onda tu igra i ta vremenska razlika koja isto tako utječe na te neke prioritete što znači recimo jednim brazilom i amerikom se u principu isključivo bavimo u vraćanju u kući dok se sa recimo jednom kinom bavimo isključivo na početku radnog dana zbog toga jer je vremenska razlika sedam sati dobro posao direktora je dosta stresan, ja bih rekao. I vjerujem da se vjerojatno i vi tako možda ponekad osjećate. Jednostavno zbog toga što morate donositi jako puno odluka. Na koji način onda se borite, mislim, opuštate nakon, nakon radnog dana ili kako ste organizirali taj privatni i poslovni život? Pa ovako, ja ono osobno mislim da u stvari stres je osobna stvar. Svi smo mi sami sebi generatori stresa i stres je jako lako napraviti znači može ga napraviti iz ničega i tu stvarno to ovisi o, o karakteru čovjeka osobnosti i da velim tome koliko on to razumije i sam vidi i koliko to može kontrolirat da kod mene je to poprilično da velim puno tih stvari poprilično su one razbacane tako da mislim da se jako dobro nosim stresom inače to ja mislim da je kara, karakter osobnosti i da sam to u stvari imao čak i ranije prije nego sam se ušao u ovaj biznis i počeo se ajmo reći raditi ovo što radim um, ali mi je to jako puno pomoglo jer um, ja sam u karijeri vidio puno ljudi koji su stradali koji su pukli koji, kojima je to narušilo zdravlje i sve um, ja mislim da se ja time prilično dobro nosim evo ovi vikendi znači su nešto što je rezervirano znači, nakon toga za hobije obitelj Uh, ponekad, evo, pokušavamo i kroz tjedan napraviti mjesto za nekakve hobije, znači za nekakav sport. Koji je... sporta se bavite? Pa, evo, sa par stvari, znači, tenis je možda ono najaktivnije. Mm -hmm. uh, ne igram ga, igram ga dosta, ali ga opet ne igram koliko bih ga htio igrati. Znači, tenis je nekakva ono cijelogodišnja aktivnost, nakon toga zimi je skijanje, ljeti je plovidba, jedrenje. Uh, tako da, evo, to bi otprilike bilo to nešto malo lova kad se nađe vremena i tako. Ovisio, o društvu, mm -hmm. ali evo, to bi, to bi otprilike bilo to. Rekli ste, vikend je, vikend najčešće uh, predodređen za, za, za privatno. jel to znači uh, onda da... Uh, što to su stvari znači? Da, da, recite, da o ne... Pa to znači da, um, ja bih rekao ovako, evo, baš danas sam sa jednim kolegom na tu temu razgovarao, Nazvao sam ga i pitan ga gdje je, je li u uredu, velio ne, nisam na godišnje, sam dobro, velio ali vidiš da radim. Reko gle ovak, znači ja sam davno naučio stvari da razlika između rada i godišnjeg je samo tome šta ćeš staviti prvo. Uh -huh. Znači ja i kad sam kod kuće, znači radim, ako je treba, znači sigurno ću riješiti, znači nikad neću da se ne javim na telefon ili da ne reagiram na nešto što je problematično i kritično, ali u principu je onda je prioritet ipak uh -huh. e, e, dobivaju domać, privatne stvari, znači obitelj, hobi, ali povremeno se riješi nešto od posla. S time da znači onda naravno, tijekom tjedna je to potpuno reciprocitetno suprotno. Okay. Vaša karijera je poprilično onako uspješna i zavidna, ali vjerojatno ste donijeli možda neke odluke koje vam zbog kojih možda koji bi promijenili sad. Je li bila neka takva odluka? Huh, neću reći baš da, da ih ima dnevno, ali u ovakvom poslu koji ja radim znači donose jako puno odluka. Neke se moraju donijeti brzo, neke su puno kompleksnije, pa imaš i nešto malo više vremena, ali donose se i dobre i loše odluke. Na kraju dana svi donose i jedne i druge, ali nekakav, budemo rekli, postotak ili omjer jednih i drugih u stvari čini one koji su uspješni i razliku one koji su uspješni od one koji su malo manje uspješni ili koji nisu uspješni. Znači, odluka ima i jednih i drugih. Ja poprilično brzo donosim odluke prosječno gledano. Uh -huh. Naravno, ima možda nekih koje možda nekad po nečijem sudu ne donosim i dovoljno brzo, ali to je velim stvar osobnog viđenja. Uh -huh. Dobro, a neka odluka na koju ste jako ponosni, kada bi se nakon vratili u povijest, koja je to odluka je na koju ste baš jako danas ponosni? Može biti privatno, a može... Posla. Pa evo, ajde, zadržat ću se možda posla. Znači, ta nekakva odluka da, iako možda nije bilo sve pripremljeno za to, znači ta odluka da u poguramo ovu priču i da cijelu priču sa situacijom u kojoj smo mi bili recimo u najmu, znači da složimo prezentaciju i da prezentiramo činjenicu da planiramo rast i da će se desiti i da moramo se pripremiti za taj rast dvije tri pet godina unaprijed i da inzistiram na tome da kupimo zemljište i krenemo graditi svoju vlastitu tvornicu to je bila ovak jedna, jedna odluka pogotovo zato jer moj šef osoba, znači on je bio engles u kojem sam u tom trenutku koji je bio moj prvi šef u tom trenutku je bio poprilično nesklon tom on je jako gurao evo, englesku u tom trenutku hrvatska je bila onak jedna mala priča sa strane znači, i evo njegova prva reakcija je bila negativna uh -huh. ne, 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 ne uh, uh, reći ću isključivo negativna ali je bila negativna i nakon toga znači, smo to progurali uh, tu je popri, sam imao poprilično veliku podršku na kraju uh, ekipe iz amerike znači koja je usprkos tome što on baš nije bio zainteresiran, podržala moju ideju i prepoznala tu reći ću tak viziju, tako da evo to je jedna to je jedan veliki događaj možda u ovoj cijeloj poslovnoj karijeri, znači da opće da, da postanemo svoj na svom. I da, A onda ovo sve ostalo su bile nadogradnje, nadogradnje, evo te jedne, nazovimo je veće odluke. I meni se čini ta odluka vrlo značajnom, jel, sam da ne bi bilo ovog što danas vidimo. Pa ne bi bilo ne sigurno. Ne bi, bilo te ne bi bilo sigurno dakle, tom svojom odlukom dakle, izgrađen je ovaj prostor ovdje. Ja bih sad možda samo postavio pitanje, vaš život prije korone. Da li postoji razlika kako ste živjeli prije korone u smislu vašeg poslovnog načina života i danas? Što se promijenilo? Pa da, promijenilo se puno. Promijenilo se puno, znači nekakav broj radnih dana, ajmo reći u grubo, 241 trećinu toga ja sam prije provodio putujući, e, znači što u obilasku ovih tvornica, na ovim, svim ovim kontinentima, to, znači, nakon toga posjeti sajmove, kupci, ponekad čak i dobavljači, znači, poprilično toga se to skupilo 80 dana sam znači izbivao od kuće, nisam spavao kod kuće 80 dana. Aha. Drugih 80 dana e, je bila situacija u kojoj smo u prelogu imali goste. Znači, gdje sam ja spavao kod kuće, ali u stvari je to značilo znači da se doma ide nakon neke večere, znači ako imaš goste tu onda ih i moraš ugostiti, moraš ih zbrinuti, odvesti u hotel, da li ti ili neko drugi sad već to uh, smo kombinirali na različite načine, ali na kraju dana velim posao nije završavao prije nekih deset sati na večer. Tako da doslovno se to uh, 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 svodilo na samo stop. spavanje kod kuće. Ne, ne. Uh, Covid je to uvelike promijenio, znači uh, evo sad više od godinu i pol dana da poslovno ja nisam putovao. Kada je bilo zadnje putovanje? Zadnje putovanje, uh, zadnji, zadnji let je bio u 12. mjesecu 2019. Zadnje, zadnji poslovni put je bio, autom sam išao u posjet ovoj našoj tvornici u Švicarskoj, je bio uh, zadnji tjedan u drugom mjesecu 2020. Znači to je bio doslovno zadnji put da sam, znači, bio poslovno na putu, ne računajući sad, ne znam, Zagreb koji je ono nekakva redovita destinacija ovisno o potrebama. Ali da, evo, to je Covid promijenio, znači nema više tog putovanja. Kako sad sastanci se odvijaju? Pa, evo, sve smo prebacili na virtualu. Mi smo i prije poprilično aktivno koristili uh -huh. uh, videokonferencing. Uh, imali svu tu tehnologiju instaliranu i sve, ali nakon, znači sa dolazkom Covida se u stvari se sva komunikacija svela samo na to. Znači, nema više jedan na jedan razgovora, ne možeš više sjesti s nekim uz kavu ili uz čašu vina i porazgovarati, jer jer ovaj moj posao konkretno znači uključuje i puno tog nekakvog osobnog, znači, znači ti te ljude moraš saslušati, moraš razumijeti, moraš ih čuti. Uh, to je poprilično teško. Uh, s ovim novim tehnologijama koje su donijele puno toga dobroga, ali taj dio, reći ću, taj neki osobni pristup fali. Znači to pokušavamo nadoknaditi tehnologijom, ali, ali to možemo samo u jednom dijelu. Znači isto tako nekakav obilazak tvornice, to da te ljudi vide, da vide da si tamo, da vide da ti je stalo, da vide da brineš za njih. Znači isto je jedan bitan element koji nam je COVID onemogućio. A sad COVID vjerojatno vjerujemo svi da će, da će uskoro taj dio ili, ili cijepljenje ili na određen drugi način će to uh, završiti. Da li će se stvari vratiti opet na isto? Pa ne, ja sam ne? gotovo sam siguran da neće nikad se više vratiti na isto. Što će, uh, recimo, što vi predviđate da će ostati, a što će se možda... Pa da... ja bih rekao, evo, znači konkretno, znači ja sam pričao o tih svojih 80 dana putovanja godišnje, ja sam siguran da će se vratiti možda 10 do 20 dana ali ovo ostalo će sve, ćemo sve zamijeniti tehnologijom. Znači, definitivno znači, dolazak covid nas je prisilio da preispitamo te neke načine na koje smo prije funkcionirali. Sad stvarno ispada ono, pa zaki si uopće toliko putovao? ne? Mislim, je li to baš bilo nužno? Znači, to su neke stvari koje se svi moramo... to da vam Pitati. tu možda obitelj postavila isto pitanje, je to bilo potrebno? Ne, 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 nije, nije tu obitelj, i, od obitelji imam stvarno put, punu podršku što da puno olakšava stvari. Uh -huh. e, nije, ali, ali su to činjenice koje sam uh -huh. sebe pitaš. Mislim, to je, je najveće pitanje, sam sebe pitaš, mislim, da li je to stvarno bio jedini način da se to radi. Ali evo, e, i taj loši COVID nam je donio neke možda dobre stvari, znači ubrzao je te neke stvari, ubrzao je ne znam, internet trgovinu, znači sve te neke druge vidove poslovanja koji su u stvari vjerojatno se razvijali nekim svojim tijekom, ali nekom brzinom koja je sada puta x. Uh -huh. e, naravno, puno i negativnih utjecaja, puno i negativnih stvari donio, ali opet donio i neke dobre stvari. Uh -huh. Govori se puno o industriji 4.0 zadnje vrijeme. E, što vi općenito kao kompanija, kao grupacija radite na tom području i koja je vaša vizija kako će tvornica izgledati u budućnosti? Pa, iz više razloga uh, uh, za očekivati da će tvornica budućnosti imati manje ljudi na, na shop floor. -u. Znači, to je neupitno. Znači, da će se automatizirati puno procesa, to je nešto čemu, na čemu mi jako puno radimo. I sama ova situacija i naša pozicija u kojoj smo poprilično vertikalno integrirani. Znači, mi sami razvijamo svoje strojeve, proizvodimo svoje strojeve, instaliramo svoje strojeve proizvodnje i nakon toga ih Vozimo. Znači, proizvodimo na njima. Znači, nama ta pozicija nastavlja, uh, u stvari, ta uh, uh, činjenica nastavlja u poziciju da uh, razvijamo svoju tehnologiju. I upravo ta činjenica, znači, ovi problemi s radom koji smo se dotakli ranije u razgovoru, sa, sa dostupnosti radne snage, sa kvalitetom radne snage, sa tim ljudskim faktorom koji, koliko god je super, s druge strane i ograničenje i problem i postoje sve veći problem u Hrvatskoj, znači automatizacija će sigurno riješiti, riješiti okay. dobar dio toga. I, I to je jedini pravi smjer. Znači iz tog razloga znači radimo na razvoju uh, tehnologije, na daljem razvoju tehnologije, znači upravo u tom smjeru okay. automatizacije. I to ste vjerujem imali prilike vidjeti u, u proizvodnji, znači da smo neke od procesa već poprilično automatizirali znači ni približno to nije gotovo i dalje će se raditi na tome tako da nikada neće proizvodnja biti bez ljudi ali je neupitno da će buduće proizvodnje biti sa manje ljudi znači proizvodnja je dosta, dosta, dosta digitalizirana to smo vidjeli kroz određen informacijski sustav kojeg vi koristite koji, koji je informacijski sustav koji koristite u proizvodnji pa um, koristimo nekoliko različitih okay. sustava. Znači ima nekoliko sustava koji su u razvoju ili nekakvim eksperimentalnim fazama. Znači e, konkretno je MRP sustav koji koristimo okay. je sustav Skala, to je švedsko rješenje. Znači korporacija je trenutno u prelasku na Microsoft uh, Dynamics. Okay. Znači tu i naš red će doći u neko vrijeme, ne mogu u ovom trenutku reći kada. Do onda je ovo sustav koji koristimo. Znači e, puno alata koristimo za proizvodnju, ali ne jedan integrirani sustav i to je nešto na čemu se radi, znači da se integriraju ti neki od stvari, alata i programa koje koristimo. Znači to je reći ću proces koji je u tijeku. Nakon toga, znači, konkretno meni u poslu izuzetno je bitan sustav dugoročnog planiranja. Znači tu koristimo IBP, znači Integrated Business Planning proces uh, koji je razvila firma Oliver White. Okay. Uh, to je, evo reći ću, meni osobno bilo jedno od najvećih otkrića u biznisu. Hmm. Uh, gdje je, znači to sustav koji mi je dao odgovor na puno stvari s kojima sam se dnevno mučio u svom u svom, uh, reći ću možda čak više priješnjem poslu, znači gdje sam bio direktor samotvornica u Hrvatskoj, i, znači gdje je to bila ta brdo, uh, brdo informacija koju si ti trebao u stvari povezati uh, um, i koje su u stvari, uh, koje si morao znači, obraditi ne, ne samo u trenutku sada, danas, nego u stvari si ih morao uh, obrađivati kroz vrijeme. Uh -huh. uh, Repromaterijali idu gore, potražnja ide dole, danas je to ova situacija, sutra će biti ona, znači, i, i uh, problem donošenja odluka. Uh -huh. Lako je baratati informacijom kad imaš ispred sebe, ali, ali u stvari su to uh, informacije koje se mijenjaju i koje u stvari treba gledati kroz budući vremenski tijek. I znači ti danas donosiš odluku koja će u stvari imati implikacije nekoliko mjeseci ili čak i godina u napred. Da, pogotovo znači... se to recimo i vidi kod, kod vas zbog koje velike količine repromaterijala koje vi koristite. Uh -huh. Dakle, pretpostavljam da se te stvari kupuju i na, ono, ovise o cijenama na burzi. Uh, pa ono, samim sam tim i takve odluke mogu jako utjecati. Pa na, da, na, na pa evo, postavanje. sa uvođenjem tog sustava, ono, ono što smo mi kad smo spustili taj sustav na niže, znači dok, do zadnjih razina kod nas u konkretno u proizvodnji. Znači ono što nam je omogućilo da recimo konkretno sa našim dobavljačima razgovaramo na način da smo im u mogućnosti svaki mjesec uh -huh. dati naš plan za sljedeće dvije godine. Ok, to je dosta velik period unaprijed. Ono, tako je, tako je, to nisu savršene projekcije, to su, to su naši uh, ono, ono što zovu argumented best guess. Uh -huh. Znači ukoliko sve bude ovako kao što mi danas vidimo da bude, to tako izgleda. Ali budući da tu informaciju dajemo svaki mjesec, znači ona se stalno refresha, znači kad gledamo svaki mjesec je 24 puta isplaniran. I naravno što mu se više približavamo, to je taj plan precizniji i točniji da bi se, znači kada mu dođemo već jako blizu, znači očekuje se da se on sa poprilično velikim postotkom i ispuni. Ali znači kad... Mi, mi, mi smo u mogućnosti davati i pokušavamo raditi s našim dobavljačima koristit takve informacije. Nažalost, od naših kupaca nemamo takve informacije i tu je poprilično teško borimo se s time da dobijemo informacije, bilo kakve, i da te informacije onda stavimo u sustav da bi mogli kreirati znači, planirati, planirati budućnost. Je li, je li ta razlika zbog toga što u business to business, da li je business to business možda nam puno lakše planirati? Uh, Boći da vidite prema dobavljačima, pa onda vi ste uh -huh. business to business i kupcima kojima vi prodajete ste business to business, ali vaši kupci su većinom onda business to customer. Uh -huh. je li možda u tome razlika ili, ili u nečem drugom? Pa, jedan dio naših kupaca je samo business to customer, end consumer uh -huh. oriented, znači to su oni koji recimo imaju svoju trgovinu. Uh -huh. e, dobar dio njih je opet business to business. Uh -huh. e, što si niže dolje, to je s jedne strane izgleda možda jednostavnije, ali s jedne strane jednostavnije i s druge strane kompleksnije, da. Kad gledaš krajnjeg potrošača, onda, u stvari, tu je jako teško dobiti informaciju. Ali postoje načini, čak i postoje i alati istraživanja tržišta koja ti onda u tome pomažu. Na ovoj našoj razini business to businessa tu nema, ili, u stvari, ima, ali ima značajno manje istraživanja tržišta. Uh -huh. Dakle, da, mogli bi reći da je možda i čak i kompleksnije. Zato pa da, da, s jedne sam strane sam više, to... s jedne strane manje. S jedne strane lakše, s druge strane je teže. Ali na kraju dana opet se sve svodi na isti proces. Uh -huh. A to je ono što je bitno, da je ovo... A Koliko je koliko da rekste da je dvije godine, koliko je otprilike standarde recimo u tom IBPU, uh -huh. koliko otprilike kompanije kako je planiraju, koliko dugo unaprijed planiraju inače? Koje... Pa um, nisam proučavao baš, ne, ne mogu reći nisam s Oliver Vyton direktno o tome razgovarao, ali kroz nekakve da velim druge razgoje, ja bih rekao da je to uh, da uh, to visti o tome do koje mjere ste implementirali sustav uh -huh. i koliko ste ga dobro razvili. Znači um, mi smo krenuli sa uh, puno kraćim periodom koje smo onda produžavali, znači kako vi na neki način, uh, uh, kako sazrijevate u to, cijelom tom procesu, na taj način možete produžiti te neke rokove. Uh -huh. I onda naravno to omogućuje da vidite situaciju puno dalje u budućnost, što je naravno za donošenje odluka jako bitno. Uh -huh. Ok, e, dakle ono što možemo zaključiti iz za ovog je da nam je e, planiranje, to jest predviđanje, krucijalno za, za svaku kompaniju. Vi to dosta detaljno, detaljno radite. Evo, nadamo se da će i da ćemo čuti još takvih primjera od drugih hrvatskih kompanija, jer vjerojatno je to smjer u kojem bi one trebale isto razmišljati. Ja bi sad, evo, polako završavao ovaj naš razgovor i tu bi se vratio na, na jedno pitanje koje su studenti a, meni postavili, kao da, da postavim vama, a to je što bi savjetovali studentima a, na fakultetu vezano za njihovu karijeru? Pa prije svega ja bih rekao samo da budu uporni. Uh -huh. Da ne prihvaćaju ne. Kao odgovor. Mislim da je to jedan generalni savjet koji mislim da je apsolutno primjenjiv. Da. Ja isto, evo, slažem se s vama, upornost i onda trud a, će rezultirati uspjehom. A, da bi... Velike su šanse da će rezultirati uspjehom. Ne nužno, ali ako, ako smo uporni, onda su stvarno šanse za uspjeh povećane. ne ja bih rekao još dodao ako čovjek ne odustane onda ima još veće šanse da ne da, ne, da, ne, da uspije U ima veće šanse da uspije ako ne odustane mi smo sad vidjeli kroz ovu zadnju krizu mislim s bih završio da, da se hrvatska ne može orijentirati samo na jednu granu ključnu koju smo do sad imali to je turizam nego da je važna tu a, proizvodnja a, ta orijentacija ponovno ili vraćanje na, na proizvodnju zahtijeva određenu tranziciju vi ste u nek, jednom od intervjua da, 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 da pročitam rekli za tranziciju su nužne promjene načina razmišljanja i uzoraka ponašanja. Što to znači? Pa da, pa promjena načina razmišljanja, dotakli ste se toga. Znači, ne možemo sve temeljiti samo na uslugama. Turizam je jedan primjer. Znači, on je bitan, on je u Hrvatskoj jako bitan, ja bih rekao čak i previše bitan. Na neki način zanemaruje se ova realna dodana vrijednost proizvodnja, da li smo mi, koji radimo u realnom sektoru, možda i sami djelomično krivi, to jest zaslužni za to? Vjerojatno da. E, to bi trebalo promijeniti, na tome treba raditi, to se ne može desiti preko noći. E, isto tako ja bih naglasio e, važnost izvoza. Uh -huh. e, Hrvatska je jedno jako malo, znači u svjetskim pojmovima da je smiješno malo tržište, što znači, ako hoćete raditi ozbiljno, znači to morate raditi prema van. Znači, mi, mi moramo apostrofirati i naglašavati važnost izvoza. Znači, to je izuzetno bitno. Ja bih se tu složio s vama. A što se tiče uzroka ponašanja... Uh, koje su to ponašanje na koje bi onda mi trebali, osim orijentacije na, na, na izvoz, da li su to neka ponašanja unutar organizacije, način pristupa samoj proizvodnji uh, ili v, nešto, nešto drugo? Pa ja bih rekao da, evo to je moje iskustvo, znači um, vezano je za ono prethodno pitanje što savjetovati mladima, znači je ta neka upornost. Znači svi mi možda imamo nekakav i mi u Hrvatskoj imamo možda nekakav kompleks manje vrijednosti, kompleks manje zemlje. Uh -huh. e, to je jednostavno tako jer na neki način je to determinirano i tom činjenicom da jesmo veliki koliko smo veliki. Ali e, ako ste uporni i ako radite na sebi i koristite razum, logiku, fair, igrate znači e, sve je moguće. Uh -huh stvari se mogu promijeniti. Znači, i mi iz ovako malih zamalja možemo utjecati na te promjene. I možemo promijeniti načine na koji drugi gledaju nas. Tako da mislim da, mislim da je to, evo, još rekao bi možda jedan, jedan savjet ili, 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 ili na, na neki način možemo reći to, uh, ta promjena i tranzicija uh, razmišljenja. Znači, moramo izaći iz toga da smo mi u Hrvatskoj. Znači, Evropska unija, znači cijeli svijet postaje globalno selo, znači mi moramo raditi stvari koje, s kojima smo orijentirani prema cijelom svijetu. Znači, to je jedini način. Jer sa svojih malo više od četiri milijuna bilo kakva ozbiljna industrija, znači nekakva mala tvornica, znači pokriva potrebe Hrvatske. U većini stvari. Što znači, jednostavno ste osuđeni na to da idete prema van, e, a van je ozbiljna konkurencija, Tam Morate biti high-tech, znači morate pratiti što se dešava u svijetu i na velim nakon toga znači dodavati svoj, svoj dio priče na to. Super, mislim da je ovo odlična poruka za kraj. Zahvaljujem vam evo na vremenu i na podršci ovom našem podcastu. E, Nama je bilo iznimno drago vidjeti prije svega proizvodnju i e, razgovarati ovdje s vama. Hvala vam još jedan put na vašem vremenu. Evo, hvala i vama, meni je bilo isto drago, nadam se da će ovo biti od koristi i da će upravo pomoći u ovim nekim stvarima o kojima smo pričali, što znači naglasiti važnost proizvodnje, naglasiti važnost izvoza, naglasiti važnost realnog sektora. Hvala vam, hvala vam puno, još hvala. hvala. svima što ste pogledali, ovo je još jedan naš podcast. Ja vas pozivam još je jedan put da pogledate i ostale podcaste i da posjetite našu stranicu Industri Talk Orage. Do sljedećeg podcasta, lijepo vas sve pozdravljam.